Oj Kardano moja rano tema ovog videa, kratki video će biti, biti će kardano, mislim da će vam biti zanimljivo koje su to novosti, da li su dobre, da li su loše, ali iza 9 sekundi krećemo. Još jednom, dobrodošli svi, zaboravio sam čestitati dobitniku kriptonovčanika, imali smo prije tri dana ono izvlačenje, bilo je nekoliko stotina ljudi u lajvu i imali smo sretnika, kriptonovčanik mu je poslan, tako da eto, čestitamo našem sretnom dobitniku, a čisto napomena, bit će ih još. Tako da uvijek komentirajte videa kad gledate, dajte neki like i možda nekada izvučemo i vas. I važna napomena, u osam večeras vidimo se u live streamu, bit će zanimljivo već nekoliko dana rokamo po nekoliko sati. Ako imate kakva pitanja, nešto vas zanima, imate neki zanimljiv projekt, želite da ga skupa istražimo, pogledamo, tu smo uh, u 8.00 live stream za sve članove kanala kreće, a sada idemo na Cardano, svi kažu Cardano, mrtav projekt, najbolji stable koji na tržištu, svi negdje idu, Cardano miruje, ili, ili samo Cardano pada, zašto Ada samo pada, međutim, volimo Cardano, Nećemo to skrivat, to je jedna uzajamna ljubav, uh, volimo taj projekt, vi znate neke moje uh, želje, neke moje osobne uh, projekcije odavde, iako me vi svi uvjeravate da će biti to i puno više i puno jače i puno bolje, ja sam skroman, ja bih volio da mi to odradi sa ove sadašnje cijene puta četiri, ja ću biti najsretniji čovjek na svijetu, dalje vama prepuštam raketu i da skupa idete... Međutim, a, mnogi su optuživali Cardano, Cardano ne radi ništa, ništa se ne događa, kako poligon sklapa sva ta partnerstva, kako ove nove vijesti iz XRP-a, kako sad ovi iz Algoranda, kako ovi iz Solane, kako sad tamo neke vijesti što je sa Polkadotom, bla bla bla, oko Kardana ništa, rugaju se, rade mimove. I tako dalje, međutim iz Kardana u zadnje vrijeme dolazi dosta vijesti. Jedna od meni najzanimljivijih vijesti je uh, ova sada koja je objavljena prije dva dana. Tek sramežljivo nešto malo sitno, kriptomediji su počeli tu temu zagrebati, nisam vidio da se o tome puno priča i tako dalje. Međutim, Cardano je poukao jedan dosta, dosta ozbiljan potez. Charles Haskinson je među prvima uh, koji se i pohvalio. Sad ću vam točno sve pokazati. Da ovo ovdje maknem dok ja ovo tražim, dajte jedan like. Dajte jedan like ljudi dole, neću se ljutit, puno će pomoći u razvoju ovog kanala, taj jedan vaš like ispod ovog videa, i ako ima botova, onih mojih dobrih starih botova, znate sve, sve znate što vam je raditi, ali idemo. Input Output, Input Output je kompanija gore na vrhu, kompanija koja stoji iza kardana, uh, oni su objavili prije 23 sata ovo, a Charles Haskinson je podijelio da je on ponosan, da je njegov dobar prijatelj Shen Ford došao u IOG family. Međutim, Shen Ford, ljudi, da li vi znate ko je ovaj tip? Znači, ovaj, ovaj transfer je moćan transfer na kripto sceni, znate? Ovo nije za frkancija, znači ako malo bolje zagrebate, ako malo bolje uh, pogledate ispod, ispod, površine, ko je taj tip, doćete, doćete do podataka recimo iz 2022. godine kad je, kad je Coindesk pisao o njemu, kad je Coindesk, ovo je uh, Silvio Mikali, međutim kad su pisali o Algorandu, uh, on je imenovan za privremenog CEO-a Algoranda. Znači, taj tip je motherfucker, on je ozbiljan, nije on neka brmbla. I, ovaj, i evo prije dva dana, znači prije dva dana je input-output kompanija na svojim službenim stranicama podijelila sve ove podatke i to je sve prošlo ispod radara, doslovno ljudi nisu išli toliko za tim. Tek kad je Charles Haskinson, ovaj objavio, tek tad su ljudi malo nešto sramežljivo gledali. Neki tip je došao, uh, oni su pojačali redove. Međutim, taj neki tip je jedan od onih koji su stvarali Algorand, jedan to je moćan, moćan lik koji je povezan, umrežen svugdje, koji nije bez veze u trenutku mini krize u Algorandu da su rekli e ti ćeš biti privremeni ti ćeš biti privremeni CEO. Nije mene niko nazvao iz Barcelone, iz Reala, iz Borusije, iz Manchester, Liverpool je rekao uh, Jure Karamarko sa kripto teme će biti privremeni trener dok nađemo rješenje. Znači, ipak, i za biti privremeni moraš kotirati jako u tom trenutku. E on je u projektu Algorand bio privremeni CEO. Tako da sad ga je Charles Haskinson doveo u svoje redove, bit će jako zanimljivo. Mnogi kažu, bez obzira što se ne može još uvijek povezati, što će on točno raditi, koja će to biti neka uvećana vrijednost i kompaniji, i Kardanu i, za, i fondaciji i tako dalje. Međutim, naznake idu da Cardano očito ima ozbiljne planove kad je u pitanju stablecoin, kad je u pitanju finance priča, kad su u pitanju platežni sustavi, platni sustavi i tako dalje. U svakom slučaju mislim da bi se mogao dogoditi jedan trenutak kad ćemo biti svi nekako iznenađeni oko to kardana, a to iznenađeni pod to mislim na ugodno. Znate, ovaj video ovdje ako niste pogledajte, prokomentirajte, lajkajte i u 8 sati večeras se vidimo u live streamu za članove. Ako niste član, ušlanite se na kanal, vidimo se.